Bog svima. Eto nas, opet među vas. Sigurno se pitate što je s uspjelom bistranskom književnošću koju toliko spominjemo. Ma ne brinite, tu je. U Bistri postoje priče i predaje, no u prosincu su najprisutnije pjesme. A koje su to? Pa najbolje je zavidjeti kod Klementine ili u publikaciju Božić u Bistri. Malo smo zato pa razgovarali s Nadom Grgurić, koja je više od 40 godina članica Kuda Bistra. Nado, koje ste pjesme pjevali u Došašću? Pjevali smo Poslan bi Anđel Gabriel i Presnu Zornicu i tako, to smo popjevali te pesme Adventa. A pesme božićne se nisu popjevale do pred ovoga Bajdnaka. Onda su se počele popjevati Česti svijetu današnjemu ili Narodi nam se kralj nebeski, to je bile već za novu godinu, nek radujte se narodi. To smo popjevali najviše. I to je nam bile, to je svake dijete znale popjevati, a mi smo bili veseli. Kad ste išli na zornice, kako ste išli? Na zornice smo išli pešice. Preko zgor od Liješnjaka, s Gornje Bistre, s Dolne Bistre, dole od Kuternika prema Jakovlju, to je sve bila Bistra. Jeste li pjevali neke pjesme možda tada? Popjevali smo uvijek kad smo išli k zornice, onda smo popjevali većinom, već nam nije moglo nešto reći, joj, advent je, dajte adventska, ta su nam malo teže išli, nek smo zapopjevali. Radujte se narodi. I to je nam išle cijeloga puta, mi nismo išli, pak smo brbljali, pak smo ogovarali, cijeloga puta kak smo siže zišli, svi smo se dogovorili i onda sad on ki je bil dalje, mi smo njega čekali jer smo znali svaki imao svoju partiju, staru je išao, no smo se čekali, svaki na svojem dvorišću, nije bile lesi kak su sad, neke to bile same otprte ili je bil prijeluz. Vera Grgac piše da su se na zornicama pjevale Padaj s neba roso sveta, Ptičice lijepo pjevaju i druge pjesme. Na zornica i cijelem adventu do Božića se popjevaju adventske popijevke. Ima njih čude, ali evo ga jedne 3 tere su mort i najstareše, a i tere mi popjevamo, na vijek iz naše mi orgulaši smo popjevali i danas se popjevaju, to su Zlatnih krila anđela si, onda Padaj s neba roso sveta i Zdravo budi Marijo prejasna zornice. Ima ih još, ali ove se popjevaju pri meše, svake meše se popjevaju. A božićne popjevke se zapopjevaju, prva se zapopjeva na Badnjak na večer, kad se borna kinđa, kad se cijela obitelj pribere oko stola, kad se blagoslovi bor i jele, i još po redu bom se povijedala kak se to pripravila od jutra, onda se zapopjeva Narodi nam se kralj nebeski i onda se popjevaju se one druge božićne popijevke i u te vrijeme godišta i tak dalje. Na kraju na božićne vrijeme je gotovi na 3 krale, a onda se popjeva i 3 kralske svetim 3 kralem i to je onda božićne vrijeme gotove. Božić je, kao što znamo, obiteljski blagdan. Taj se dan uglavnom boravilo kod kuće pjevajući božićne pjesme, a obavezno se odlazilo na svetu misu. Klementina u svojem radu u monografiji Bistra piše da se na polnoćku išlo s lampušima, pjevajući. Nado, a kako se pjevalo na polnoćkama? A kad je došle pol noći, kad smo mi zaorili, same toko nje su svijeća pogasle. To se pevale onaki srca. Uz već uobičajene božićne pjesme, kao što je Narodil nam se kralj nebeski, pjevale su se i kraće pjesmice. Tako je jednu Klementina zabilježila prema sjećanju jedna od najstarijih kazivačica. Vera Grgac piše da se na Štefanje izvodila i pjesma Djetešce nam se rodilo, osobito ako je u domu bilo malo dijete. A što se od spomenutih pjesama i danas pjeva, odnosno je li se očuvala ta tradicija? Ta tradicija božićnih pjesama je ostala i nema nikakve nove. I za kraj, poslušajte kako je Kud Bistra 2019. godine pjevao pjesmu Radujte se narodi na tradicionalnom božićnom koncertu u župi Svetog Nikole u Poljanici Bistranskoj.